Pazite, uvijek od Allaha moli da sačuva iskušenja. Ali radi Allahu anhu prolazi pored jednog čovjeka i kaže: Allahu, sačuvaj me od bolesti, sačuvaj me, kaže: gospodar, daj mi strpljenja, daj mi sabura, daj mi snage da izdržim i tako dalje. Kaže njemu Hazreti Alija, kaže: čovječe, pa nemoj, kaže, tako da tražiš od gospodara. Ti si već naručio sebi belaj, nego reci: Allahu, sačuvaj me od iskušenja, sačuvaj me od bolesti, sačuvaj me od neke teškoći. Dakle, nemoj ti odmah tražiti u početku sabur zato što znaš da će iskušenje doći, nego ti od Allaha traži da udalji iskušenje od tebe. Ona će doći, ali nemoj ti, obaveza nas kao vjernika, braću i sestre, da mi imamo pozitivan pogled na život. Kad iskušenje dođe, hvala Allahu na tome. Ali iskušenja dolaze nama, mi ne idemo ka njima, razumijete? Vjernik koji je svjestan gospodara neće zbog svoje naivnosti praviti sam sebi iskušenje problem. Ali ono će doći, zato što je to Allahov zakon. I zato kaže Hazreti Alija, ti traži, reci: daj mi zdravlje, daj mi imetak, daj mi porodicu. Traži od Allaha one pozitivne stvari i vrijednosti. A doći iskušenje svakako, pa ćeš onda od Allaha sabura tražiti. Hoću da kažem, braću i sestre, vanredna situacija je to. I da nas Allah sačuva, dakle, ovakvih vanrednih situacija. Ali kad je vanredna situacija, vidite, ovaj nas hadis uči zapravo, da ni u takvim momentima vjernik i vjernica ne smiju i ne treba da zaborave Allaha dželešanu, gospodara svih svjetova. Ne postoji situacija na ovom svijetu. Ne postoji iskušenje na ovom svijetu. Ne postoji dimenzija života koja može da se desi, a da to može vjernika da odvoji i da prekine njegovu vezu sa Allahom dželešanom. Ne postoji ništa na ovom svijetu. Kad god ti se ponudi nešto i neko ti kaže: ovaj stil života je ljepši, ovo društvo je bolji, ovaj način zarade je bolji, ovakav put životni je bolji, a to podrazumijeva da se udaljiš od Allaha ili još gori, da prekineš vezu sa Allahom, znaj da to ne vrijedi. Ne vrijedi to nikako. I zato nas ovdje uzvišeni gospodar uči preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem: koliko god da je teška situacija, s neprijateljima ste blizu, klanjajte namaz, pa makar stojeći na svojim konjima, jašući konje, stojeći na svojim nogama. Ima objašnjenje kako se klanja namaz u strahu. O tome smo govorili, govorit ćemo. Jedna skupina klanja za imamom, imam predvodi namaz dok obave prvi rekat i kada ustanu sa rukua, kad se vrate sa seđde, druga skupina se priključi i nastavi za tim imamom da klanja i nakon toga dvije skupine završe namaz za imamom. To je vanredna situacija, ta dva rekata koja klanjaju. Dozvoljeno je da se skrati namaz, ali se ne smije ostaviti, ne smije se napustiti. Pazite, namaz je jedini ibadet kojeg čovjek nikada ne treba i ne smije da ostavi. Post može čovjek, ako je bolestan, da napusti, da ostavi, da odgodi. Zekat nije dužan ko nema, hadž nije dužan ko nema. Ali namaz ibadet koji čovjek bio zdrav, bio bolestan, bio mlad ili star, bio kod kući ili na putu, bio u ratu ili u miru, namaz se mora čuvati. Jer to je posljednja brana koja je naša sigurnost i zaštita da idemo prema onome koji nam je život dao i koji nam je priliku dao.